Poštovane kolegice i kolege, drago mi je što pred vama mogu izložiti nekoliko teza iz rada koji sam naslovila Etika i estetika angažmana u postpandemijskom svijetu. Premda bih radije govorila na odabranu temu, budući da imam na raspolaganju samo 10 minuta, onda sam odlučila svoje natuknice za rad pročitati. Noam Chomsky je u kritici neoliberalnog ustroja zaključio da se ništa ne poduzima jer nema profita u sprječavanju buduće katastrofe. U razdoblju svjetske krize uzrokovane pandemijom mogla bih zaoštriti tu tezu pitanjem ima li profita u stvaranju katastrofe. Pri čemu to pitanje postavljam u uvjetima zamjene globalističkog modela svijeta neokorporatističkim novim poretkom. Kako se odnositi prema smanjenju ustavnih i demokratskih prava u uvjetima pandemije i kako prepoznati prikrivene političke apetite za povećanje državno-političke represije, ali i kontrole stanovništva? Hoće li neka nova etika ili estetika angažmana se razviti u postpandemijskom svijetu? I još važnije, je li angažirana književnost danas angažirana na isti način? Koji su njeni žanrovi, oblici, kakva je njena publika, koji su dosezi i dometi djelovanja? Može li se ostvariti danas utjecaj na mase? Nedavno mi je na virtualnom književnom festivalu voditelj panela postavio pitanje koje me je zateklo. Možemo li si priuštiti umjetnost danas u postpandemijskom svijetu? Trebalo je vremena, rekla sam, da ljudi dužnički robovi grabežljivog korporatizma dođu do točke da izgube pravo na kritičko razmišljanje. Globalna zdravstvena kriza bila je samo okidač koji je pokazao da se u mjesec i pol pandemije bogati mogu još više obogatiti, da zapravo mogu postati perverzno bogati, kako kaže Bernie Sanders. Tim ljudima, toj monetarnoj eliti od 0,1% čovječanstva nije u interesu ulagati u svijest dužnika. Dužnici koji nemaju pravo na kritičko mišljenje ne trebaju obrazovanje, pogotovo ne ono umjetničko. Oni ne smiju znati računati bez kalkulatora, baš kao što je snatrio u svojoj nacističkoj viziji ljudskog društva Martin Bormann u vezi s klasom Untermensch. Danas dužnički robovi neoliberalizma moraju biti uvjereni da im umjetnost nije potrebna, jer im je preskupo kritički misliti. Mi smo robovi umjetno stvorenih potreba na kojima netko zarađuje, ali odgovor na pitanje možemo li se danas još uvijek priuštiti umjetnost mogla bih argumentirati i na sljedeći način. Umjetnost si evolucijski moramo moći priuštiti, jer ona nas uči iznalaženju kreativnih rješenja za probleme. Na primjer, potaknut eksplozijom stanovništva poslije Drugog svjetskog rata, John Calhoun je odlučio provjeriti što nas čeka ako populacija nastavi rasti. Sagradio je raj za štakore Universe 25. Glodavci su počeli, reklo bi se, prirodno izumirati. Jedino što je uspjelo nakratko zaustaviti štakorsku tragediju bilo je izdavanje kreativnih zadataka inteligentnim glodavcima. Iz toga se vidi potreba umjetnosti u vremenu Big Brothera i umjetno stvorenih žudnji za lijepo zapakiranim proizvodima koji uništavaju zdravlje. Čak ni pitanje ljudskih prava više nije pitanje o kojem se može raspravljati. Danas, usred takozvane kulture otkazivanja, čini se da stvari idu u apsurd. Nepoželjni i negativni društveni fenomeni, ljudi i teme ne analiziraju se, već jednostavno principom blokiranja na društvenim mrežama dilitaju se, odnosno bivaju izbrisani. Pismo o pravdi i otvorenosti rasprave kojeg je ovog ljeta potpisalo 100-tinjak intelektualaca, uključujući Chomskog i Margaret Atwood, upozorava na netrpeljivost suprotnih stavova, na pomodnost javnog sramoćenja i ostrakizam i na tendenciju da se složena politička pitanja raspravljaju iz pozicije zaslijepljenosti i moralne sigurnosti. Kultura otkazivanja
Evoluirala je iz nezrelosti ljudi, iz glupog narcizma potaknutog društvenim mrežama u kojem se nepoželjni fenomen tretira jednako kao i zli pojedinac. Opasna naivnost površnog tupog aktivizma koji danas prevladava glupo implicira da postoji lako rješenje baš za svaki problem. Baš kao što je zli pojedinac otkazan iz medija, tako je i nepoželjna tema blokirana. Po meni je najtužnije od svega što su nedavni pokušaji javnog neposluha širom svijeta nezreli, uzaludni napori kojima nedostaje istinska vizija i cilj. Čak i primjeri onoga što zovem bezumnom parodijom na revoluciju, misleći pritom s jedne strane na namjerno podjarivanje niskih strasti gomile u prosvjedima Black Lives Matters, do protesta protiv maski u Hrvatskoj i širom Europe. Sve to na svoj način služi zlatnom teletu neokorporativizma i savršeno se uklapa u režiju krize. Događaj 201. Simulacija pandemije koronavirusom upriličena mjesec dana prije izbijanja COVID-19 zaraze. Bila je multimedijski izvedena na Hopkins sveučilištu u suradnji sa Svjetskim ekonomskim forumom i zakladom Gates. Simulacije su postojale i prije, ali stručnjaci su sada dodali novi sloj realizma, uključivši ovaj put ne samo vladu, nevladine organizacije, nego i privatni sektor i predstavnike korporacija. Sudionici su bili predstavnici medijske kuće NBC Universal ili, na primjer, farmaceutske kuće Johnson & Johnson. Vrlo je malo ljudi uključilo privatni sektor u pripravnost za pandemiju, ali tu je većina resursa, izjavljuje znanstvenik koji je ujedno i voditelj projekta. To je osobito točno kad je u pitanju razvoj cjepiva, kaže on. Virus CAPS, jer takva je skraćenica bila tada dana novome soju koronavirusa kojeg se pokušalo zamisliti. Znanstvenik ga opisuje kao rođaka SARS-a, ali nešto prenosivijeg poput gripe i nešto smrtonosnijeg. Predstavljen je kao otporan na bilo koje postojeće cjepivo. Scenarij je nadalje otprilike ovakav. Znanstvenici ubrzano traže cjepivo, ali u međuvremenu su se građani pobunili. Taj je scenarij, kaže dr. Eric Toner s Hopkins sveučilišta, krajnje realan. Citiram, nemamo cjepivo protiv SARS-a, MERS-a ili raznih virusa ptičje gripe koji su se pojavili u posljednjem desetljeću. To je zato što je razvoj cjepiva spor i težak, ako za njega ne postoji neposredno tržište. U simulaciji je izmišljeni koronavirus rezultirao smrtnošću 65 milijuna ljudi u roku od 18 mjeseci, nadmašivši najsmrtonosniju pandemiju u povijesti, španjolsku gripu 1918. godine. Na današnji dan, 9 mjeseci od izbijanja pandemije, imamo 27 milijuna zaraženih i oko 900.000 mrtvih. Početno pitanje, postoji li dobit u stvaranju katastrofe, kad već nije postojala dobit u prevenciji katastrofe? Aktualna je tema koja povezuje različite oblike umjetničko-izvedbene društvene intervencije. Estetika u pandemijskom svijetu nužno je i etika jednog novoga angažmana koji ide od karantenskog dnevnika do uličnog prosvjeda i glavna tema mu je kako iznijeti riječ u medijski prostor postpandemijskog svijeta i kako se boriti za slobodu govora. Pitamo se što ljude izvlači iz izolacije na trg. Svjedočimo li krvavom povratku starih tema klasne, rasne i rodne borbe? Moskovski se metro nedavno obratio policiji s molbom da istraži incident u kojem su sudjelovali pranksteri koji su snimili prank, odnosno skrivenu kameru, o reakcijama putnika na bolesne Azijce i ljude u zaštitnim odijelima. Izbijanje koronavirusa je pokrenulo val društvenih eksperimenata, kako ruski blogeri vole nazivati svoja prank videa. Pranksteri, a što je univerzalni termin, dakako dolazi iz engleskoga, su naravno podijelili javno mnijenje
Jedni smatraju da su spomenuta videa blesava i da se radi o iskorištavanju nezahvalne situacije, dok drugi ljudi smatraju da su smiješna. Skoro da se nitko nije sjetio razmisliti postoji li u tom potezu neka poruka, neki poticaj da oni koji sve uzimaju zdravo za gotovo napokon počnu misliti. Ono što se danas događa je postupno otapanje koncepta alternativne kulture povezanog s kulturnim aktivizmom u zajednici. Aleatorska magija Dade početkom 20. stoljeća pronašla je način za pomlađivanje krajem 1980-ih kroz prakse kulturnog ometanja. Kulturno ometanje, jamming, fraza je nastala nakon ideje o ometanju radijskih frekvencija, piratiziranju javnih frekvencija i njihovog podrivanja radi neovisne komunikacije ili pak, ako je riječ o ometanju dominantnih frekvencija kako bi se unijela promjena u osjećaju slušatelja. Glavni cilj kulturnih džemera je stvoriti određeni stupanj promjena u ponašanju i izazvati političku reakciju ometanjem nesvjesnog misaonog procesa koji se odvija kada većina potrošača gleda popularno oglašavanje. Ideja je dovesti do uređenja rušenjem mainstream kulturnog korporativnog oglašavanja. Međutim, manje smiješne zezancije tih takozvanih kulturnih džemera nove milenijske kulture nisu u fokusu mog zanimanja koliko ono što se tiče takozvane nove normale. Više me zanima globalna politička klima post-Trumpovske ere u kojoj je histerija epidemije lažnih vijesti pripremila teren za obmanjujuće zaobilaženje samog čina kulturnog ometanja korporativnih poruka. Morali bismo biti svjesni skliskog položaja suvremenih aktivista u vremenima postistine u kojima su vlade i korporacije internet prvo zloupotrijebile za prikupljanje i prodaju privatnih podataka, a zatim optužile da je donio temeljnu devalvaciju istina. Pazite, pojam hektivist nastao je od hakiranja i aktivizma. Mehanizmi subverzije promijenili su se zajedno s alternativnim stilovima kulture i s praksama uključivanja publike u remećenje institucionalnih i hegemonijskih poredaka. Paradoks je u činjenici da percepcija hektivista u javnosti još uvijek u velikoj mjeri ovisi o narativu vijesti koji grade one vijesti koje su u vlasništvu velikih medijskih korporacija. Postoji nekoliko strategija kojima se pokušava umanjiti učinak protuhegemonijskog aktivističkog diskursa. U rasponu od ponovnog prisvajanja izvorno subverzivnih ideja od strane mainstream medija, etiketiranja hektivista kao vandala i terorista, jer oni navodno komuniciraju sa svojom javnošću kroz inscenirani poremećaj. Ti kulturni džemeri iz vremena post-istine, oni koji su se uspjeli oprijeti financijski primamljivoj ponudi viralnog marketinga, smatraju se predstavnicima kulture toksične podvale, ali što je još poraznije, više nisu mogli računati na minimum građanske inteligencije potreban prosječnom građaninu da shvati podvalu. Ove 2020. godine u Ratliđevoj seriji knjiga Studije iz antropologije izašla je knjiga Kristosa Linterisa Izumiranje ljudskog roda i pandemijski imaginari. Linteris između ostalog prati razlike u filmskom imaginiranju pandemijskih bolesti. Od pojave scenarija nadolazeće kuge u epidemiološkim i popularno-medicinskim diskursima ranih 90. godina, kroz hollywoodske filmove koji su postali teren za ustoličenje epidemiologa u heroja. Prije su epidemije zaraznih bolesti bile gotovo neobična tema za hollywoodske filmove, pa s izuzetkom Panike na ulicama iz 50. Soja Andromede 71. možemo reći da je tema bila privilegirano područje europske umjetničke kinematografije s primjerima upečatljivim poput remek dijela Sedmog pečata Ingmara Bergmana, Smrti u Veneciji, Viskontija i Epidemije Larsa von Triera.
Ovi filmovi pokazuju malo ili nimalo interesa za epidemiološke aspekte izbijanja zaraznih bolesti i u njima nije naveden nijedan epidemiolog. Bolest obično oblikovana po uzoru na popularnu percepciju bubonske kuge, umjesto toga koristi se kao kontekst za rasplet egzistencijalne drame pod utjecajem romana Albera Camusa Kuga iz 1947. Posljednjih godina sve veći interes za temu izumiranja ljudskog roda iznjedrio je ne samo bestsellere, hollywoodske filmove i računalne igre, već i takozvane politike pripravnosti, istraživačke programe i istraživačke centre, uključujući dobro, gotovo raskošno financirane centre posvećene istraživanju egzistencijalnog rizika u Oxfordu i Cambridgeu. Istodobno, kraj svijeta je na novi način angažirao rasprave filozofa, antropologa i socijalnih teoretičara. Kao odgovor na neposredne katastrofe, poput one koju je izazvao potres 2011. godine u Fukushimi, pri čemu su se pokrenula pitanja koja su na vrhuncu nuklearne tjeskobe hladnog rata još prije postavljali filozofi poput Günthera Andersa i Hansa Jonasa. 1890. godina Flammarion je u knjizi Kraj svijeta opisao kataklizmu vezanu uz prolazak kroz rep komete, a u dijelima Herberta Georgea Wellsa nudile su se različite verzije mogućeg događaja istrebljenja, pri čemu je Wells kataklizmu vidio kao mogućnost samoistrebljenja čovječanstva zbog, kako on kaže, pretjeranog egotizma ljudske vrste. S druge strane, od 1995. godine, kad izlazi knjiga Sixth Extinction Likija i Livina, pojam šesto izumiranje vrti se oko ideje da život na Zemlji prolazi kroz novi proces transformacije, sličan onome koji je prije 66 milijuna godina doveo do kraja dinosaura. S tom razlikom što izumiranje nije ni naglo ni spektakularno, već ga određuje smanjenje biološke raznolikosti. Donedavno smo novi tehnološki pomak prema virtualnom zamišljali kao pomak prema boljoj budućnosti, a virtualno druženje umjetnika sada doživljavamo kao nužno zlo. Kao prostor daljine, prostor straha i izolacije. Virtualne umjetničke izvedbe nisu ništa drugo do bolni solipsizam umjetnika koji pokušavaju izvesti novo normalno. Iako znaju da zatvaranjem kazališta, koncertnih dvorana i drugih prostora za izvedbu uživo, a posebno zamjenom kontaktnog predavanja na umjetničkim akademijama s licemjernim oblicima učenja na daljinu, uskoro može umjetnost kao profesija također nestati. Ovdje nema prilagodbe za novo normalno. Umjetnost treba revolucionirati i obnoviti na ruševinama vila Big Brothera, koje su dugo služile za zabavu siromašnih prije njihovog konačnog istrebljenja pod kotačima novog korporativizma.